Ja sam Natalija. Moj život prije Herbalife bio je takav da sam jako puno radila. Radila sam po 3 posla da bi imala dovoljno novca da ono preživim od mjeseca do mjeseca doslovno. I nisam apsolutno nikada razmišljala o biznisu. Tada sam se osjećala frustrirano jer sam vidjela da moj život ne ide naprijed, već samo nazadujem. A to jednostavno nisam željela za svoju djecu da gledaju. Sa Herbalife-om sam se susrela u trenutku kad sam imala situacije da sam tražila jednostavno rješenje i promjenu. Od tada moj život izgleda potpuno drugačije nego prije 3 godine i 5 mjeseci. Dakle, tu je puno putovanja, dok prije nikada nisam putovala, nisam imala ni kofer. Moj život danas izgleda, evo ja ću reći, onako savršeno. Prije 4 godine susrela sam se s Herbalife-om preko društvenih mreža. Tad sam vidjela mogućnost da moj život može izgledati puno bolje, da mogu za sebe i za svoju djecu izgraditi nešto veće i bolje od toga samo da radim za šefa i za 30 plaću. Prije 4 godine nikad nisam putovala. Evo, zadnje 4 godine stvarno smo putovali puno sa Herbalife-om. Plaćeni odmori su mi zaista omogućili jedan potpuno drugačiji život od onoga kakav smo živjeli prije. Od tada se promijenilo to da evo zadnjih 8 mjeseci više nemam šefa, nemam radno vrijeme, radim isključivo samo ovu poslovnu mogućnost. I sad sam zaista osvijestila što znači sloboda, biti slobodan. Dakle, zadnjih 8 godina radila sam na pekari i nisam znala apsolutno ništa o zdravom načinu života, nije mi to nikada li zanimalo. I u trenutku kad sam upoznala Herbalife, sam se osvijestila da u stvari zdravi aktivan način života mogu promijeniti moj život, život moje djece. Danas moj dan izgleda onako kako ja želim. Prije 8 mjeseci sam prestala raditi u pekari i Herbalife mi je jedin posao. I ja sam si odmah posložila svoj dan od jutra onako kako ja želim. U danu imam dosta vremena za sebe i naučila sam u stvari odvojiti vrijeme za sebe što prije nikad nisam znala. Uvijek sam samo ono da sad moraš raditi, moraš kuhati, čistiti, prati pegle. Sve mora biti savršeno. Ali sad vidim da u stvari sve to mogu i sve to još uvijek radim, ali imam i vrijeme za sebe i to me čini sretnim. Moji planovi za budućnost su da inspiriram što više ljudi, što više žena koje su možda zarobljene u klasičnom sistemu i jednostavno nemaju vremena za sebe. Danas moji prijateljice i većina ljudi nema vremena za sebe i stalno nešto odgađaju. Ali evo, stvarno želim pokazati svima da svatko može organizirati vrijeme za sebe, da inspiriram što više osoba, da izgradim veliku organizaciju. Važno mi je da moja djeca vide moj uspjeh, da im budem primjer i uzor.